Imam kćer. Imala je samo 4 godine kad je počeo spolno zlostavljati njezin otac. Kroz nekoliko mjeseci njezino se ponašanje jako mijenjalo. Bila je jako agresivna i udarala me, grizla me. I odjednom se počela naglo seksualizirano ponašati. Moj mi prijatelj je došla s leđa i gunula moje ruke u hlače. Govorila da ju jako boljalo po guzi. Kad bi mi sjelo u krilo, počela se trljati u mene. Pjevala je pjesmice o mlijeku za bebu iz tatinog pipi. Kad sam sumnju prijavila policiji, nastao je pravi pakao u našem životu. Prošla sam niz sudskih procesa i sada nakon 5 godina meni je sud oduzeo skrbništvo i dao ga njemu. Ne mogu nikom opisati bol koju nosim radi te nepravde. Osjećala sam se kao da stalno vrištim i nitko nas nije čuo. Sad kad razmišljam o svemu tome, sve bi bilo drugačije da sam imala snimku zlostavljanja. Policija nikad nije pretražila kuću ni računalo. A moju kćer su ispitali o tome tek 2 godine nakon što se prijavila sumnju. Mene su proglasili bolesnom, sumanutom, paranoidnom, deluzivnom. Na sudu ne priznaje medijsku dokumentaciju kad je ona, na primjer, opisala psihijatru kako se ljubila s tatom usta. Ne priznaju riječi svjedoka. Doista ne želim ni jednoj majci da proživaju pakao koji sam ja prošla i još uvijek prolazim. Vjerujem da moja kćer sada živi s pedofilom, a nitko nam ne želi pomoć. Jedinu utjehu pronalazim u svojoj vjeri. Da će se ovo jednog dana završiti i da će ona odrasti. Samo je pitanje kakve će sve posljedice biti ovog pakla. Imao sam 9 godina, pedofil koji me zlostavljao bio je muž moje tete. Imao sam veliko povjerenje u njega što je on iskoristio. Zlostavljanje je trajalo godinama. Gadili su mi se njegovi dodiri. Bila sam u stalnom strahu. I sa 12 godina razmišljala sam o samoubojstvu. Nikada to nisam nikome rekla iz razloga što sam osjećala sram i nelagodu. Ali sa 20 godina nisam više mogla šutjeti i odlučila sam to reći svojim roditeljima. Prijavila sam ga policiji i to mi je do sad bila najveća odluka u životu. Moji roditelji osjećaju veliku patnju i krivnju, ali sada smo svjesni da za to nije niko drugi kriv osim njega. Sretna sam što je osuđen i što je u zatvoru, jer sada ne može nauditi nikom drugom kao što je naudio meni. Nosim mnogo trauma u sebi kao i cijela moja obitelj, ali odlučili smo pokušati živjeti što pozitivnije i to što više izbaciti iz života. Poručujem svima da educiraju svoju djecu o tome, jer i da sam ja znala nešto više o tome kao dijete, već nakon prvog puta rekla bi istinu. Nakon ljetne posjete mojim roditeljima, moje dijete se vratilo drugačije. Ponašalo je spolni odnos, ležalo je na meni, koristilo čudne seksualne izraze. Noću nije spavalo, kaže plaši se. Mokrilo je u krevet. Osim seksualiziranog ponašanja, pričalo bi poput bebe. Ubrzo mi je reklo da ga je djet spolno zlostavio. Moj otac. Osjećala sam gađenje, bijes, ljutnju, tugu, razočaranje. Suočila sam se s ocem koji je sve naravno poricao, a najveći šok je bio kad mi je majka dala do znanja da je sve to znala. Nisam ni sanjala da su moji roditelji takvi monstrumi. Nisam mogla zamisliti sigurnije mjesto za svoje dijete od njihovog doma. I sad mi je odvratna pomisao da su ljudi koje sam najviše voljela i u koje sam imala neizmjerno povjerenje toliko povrijedili moje dijete svoje unuče.
poslije terapije s dječjim psiholozima i psihijatrima, moje dijete se koliko toliko vratilo u normalu. Odlučila sam ne pokretati sudske postupke zato što ne želim da mi dijete iznova prolazi kroz sve to. Zauvijek sam ih izbacila iz našeg života. Međutim, šok je uslijedio kad mi je stigao poziv na sud u kome sam ja okrivljenica za klevetu svojih roditelja. Mnogi članovi obitelji okrenuli su mi leđa i stali na njihovu stranu. Slomljena sam i tužna od cijele situacije. Osjećam se kao da sam u ratu s pola svijeta jer sam stala braniti istinu i braniti nevino dječešce. Ali kad ga pogledam, znam da je moje dijete vrijedno toga. Ono zavrjeđuje da mu se vjeruje i da se osjeća zaštićeno. Svako dijete na ovom svijetu to zavrjeđuje.